Poštovani prijatelji, lijepi pozdrav iz općine Lekenik u Sisačko-moslavačkoj županiji. Iza mene se nalazi SOS dječje selo Lekenik. SOS dječje selo za mene ima posebnu važnost. Od 2002. godine, kada sam živio u Njemačkoj, financirao sam i pomagao u okviru mojih mogućnosti SOS dječje selo Njemačke. 2021. godine sam se vratio u Hrvatsku i od tada također u okviru mojih mogućnosti pomažem SOS dječje selo Hrvatska. Ovdje se u blizini nalazi također i knjižnica i čitaonica Lekenik i također je ovdje i osnovna škola Mladost u Lekeniku. Lekenik također ima i 4 nogometna kluba i uspješno razvijaju sport. Ova ugodna općina nalazi se nedaleko od Zagreba i nedaleko od Siska, okružena je prirodom. SOS dječje selo je primjer kako treba pomoći onima koji su najslabiji u našem društvu i koji trebaju hitno pomoć. Ja vas sve lijepo pozdravljam iz općine Lekenik. Radujem se ponovnom novom susretu i do skorog viđenja. Lijepi pozdrav!